Nakon izbornog debakla Željka Markić ponovno pokušava privući pozornost i to požurnicom koju su U ime obitelji za ovu prigodu u svojstvu udruge uputili Ustavnom sudu. Ono što im posebno smeta je to što se Zakonom o životnom partnerstvu osoba istog spola uvode instituti iz obiteljskog prava i postupaka koji se faktično odnose na brak i bračne odnose te se uređuju na identičan način, samo pod drugim nazivom. U priopćenju je svakako najapsurdniji argument da je Zakon o životnom partnerstvu osoba istog spola neusklađen s ostatkom pravne stečevine Republike Hrvatske, te unosi ozbiljne prijetnje slobodi misli, govora, odgoja i vjeroispovijesti, te je diskriminatoran. Podsjetimo, Ustavni sud je u priopćenju o Narodnom ustavotvornom referendumu o definiciji braka od 14. studenog 2013. jasno i nedvosmisleno poručio sljedeće. Eventualna dopuna Ustava odredbom prema kojoj je brak životna zajednica žene i muškarca ne smije imati nikakvog utjecaja na daljnji razvitak zakonskih okvira instituta izvanbračne i istospolne zajednice u skladu s ustavnim zahtjevom da svatko u Republici Hrvatskoj ima pravo na poštovanje i pravnu zaštitu svoga osobnog i obiteljskog života, te svoga ljudskog dostojanstva. Na Upravnom sudu u Beču započeo je sudski proces kojim djeca i njihovi roditelji traže ukidanje zabrane braka za istospolne parove i da se konačno u potpunosti uvede bračna jednakost u Austriji. Ono što je neobično je činjenica kako Austrija jamči jednaka obiteljska prava istospolnim i heteroseksualnim parovima, omogućuje posvajanje djece partnera, zajedničko skrbništvo i medicinski potpomognutu oplodnju, ali još uvijek ne dozvoljava brakove za istospolne parove. Zakon također omogućava automatsko zajedničko skrbništvo za lezbijke koje su sklopile životno partnerstvo, te priznavanje roditeljskih prava u neformalnom životnom lezbijskom partnerstvu, na jednak način na koji to pravo ostvaruju očevi u vanbračnim heteroseksualnim vezama. Dr. Helmut Graupner, koji zastupa 5 obitelji, rekao je kako je Austrija po pitanju bračne jednakosti poduzela 2., 3., 4. i 5. korak prije prvog, te da zabrana braka za istospolne parove mora biti ukinuta zbog dobrobiti djece. Ankete pokazuju neizvjestan ishod referenduma o bračnoj jednakosti u Sloveniji, koji će se održati 20. prosinca. Da bi se zakon odbacio, odnosno poništio, protiv njega bi se morala izjasniti većina birača koji izađu na glasovanje. Takav ishod je upitan s obzirom da bi na referendum moglo izaći manje od polovice od 1,6 milijuna birača upisanih u biračke popise, a protiv zakona glasovati oko četvrtina od ukupnog broja birača. Zakon kojim se istospolni i raznospolni parovi izjednačuju u pravima, te koji redefinira pojam obitelji kao životnu zajednicu dviju osoba, ne spominjući spol, slovenski je parlament uvjerljivom većinom prihvatio u ožujku. To je izazvalo žestoke prosvjede konzervativnih stranaka i dijela javnosti. Uoči referenduma 20. prosinca u Sloveniji je pokrenuta kampanja Čas je za, koja podržava bračnu jednakost, a okuplja brojne parlamentarne stranke, udruge psihologa i pedijatra, nevladine udruge te osobe iz javnog života. A ne gre vseh isto sonce, a ne svetijo vsem iste zvezde, a se nismo vsi rodili goli in nebognjeni, a nimamo vsi enake pravice biti srečni. Odgovor je samo da, torej za. 72-godišnja zvijezda serije 2,5 muškarca Holland Taylor i 40-godišnja zvijezda serije američka horor priča Sarah Paulson novi su hollywoodski par i glavna tema svih američkih medija nakon objave kako su sretno zaljubljene već 4 mjeseca. Taylor je na njujorškoj premijeri filma Carol, u kojoj glumi Paulson, preduhitrila medijska nagađanja i ponosno otkrila svoju novu ljubav. To je najljepša stvar koja se mogla dogoditi u mom životu, rekla je glumica. Priznala je i kako ju je ljubav konačno spasila od dugogodišnje borbe s depresijom. Na pitanje zašto je tako kasno otkrila svoju seksualnu orijentaciju, objasnila je kako nikada nije priželjkivala da njezin ljubavni život bude tema društvenih polemika. Za razliku od Taylor, Sarah Paulson je svoju naklonost ženama javno obznanila već 2004. kad je prohodala s glumicom Cherry Jones. Prije nekoliko godina šuškalo se i kako je Paulson imala aferu s još jednom zvijezdom serije američka horor priča, Jessicom Lang, ali je Jessicin PR to vrlo dobro zataškao.
Audiovizualni pregled tjednih vijesti Zrcalo tjedna prilagođen je slijepim i slabovidnim te gluhim i nagluhim osobama, a ostvaruje se uz financijsku potporu Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.